Ono što ću već sad zato da ne zaboravim kasnije, vrlo mi je važno reći da dok u Hrvatskoj knjižare propadaju, ne možda se toliko ne zatvaraju, nego mijenjaju, kako bi to njihovi novi šefovi, direktori prodaje rekli, mijenjaju malo asortiman. Nekad su postale knjige, sad vam postoje asortiman. Lijepo je znati da postoje ovakav prostor gdje postoje knjige. To je antikvarijat na fenomenalnom mjestu sa fenomenalnim gostoprimstvom, na čemu smo jako zahvalni. I dok mi u knjižarama koje raspolažu sa silnim milijunima i koje su okretale silne milijune, to znam iz prve ruke, možete kupiti veliki plišani hamburger ili nešto malo manju plišanu spančenu vjevericu, a teško ćete naći knjigu, pogotovo ćete teško naći knjigu poezije, eseja, drame, putopisa, teško ćete naći ozbiljan roman, čak i ako postoji u asortimanu knjižare, ljudi vam neće znati, neće vam ga moći pronaći, jer jednostavno to ne postoji. Dakle, to nisu nikakve 50 nijansi sive, to je potpuna crna, dakle mrak. Ali dobro.